I sad, znači, rasplamsava se rat i ti i još 2 čovjeka odlazite u Zagreb, u Ministarstvo obrane i tražite da vam dodijele za obranu grada Vukovara profesionalne časnike. Tako je. Pa evo malo nam ispričaj. Tako je. 31. kolovoza, prema informacijama, ste dakle krenuli u grad Zagreb. Tako je, tako. To su znači išli Ferdinand Jukić, Stjepan Radoš i ja u glavni stožer i Ministarstvo obrane, sad nije bitno, ne znamo više koje kad šta postojalo. Smo se našli sa Ivrom Agotićem i zamolili ga da nam da profesionalce. Dobro. On nam je tada dodijelio Mileta Dedakovića koji je bio dopukovnik i gospodina Branka Borkovića koji je bio kapetan. Dobro. Rekao nam je Ivan Agotić da se vratimo za Vukovar, a da će sutra dan doći ta dvojica časnika, no mi smo rekli da bi bilo najpametnije da odmah krenemo, tako da smo zajedno, vozio je Ferdo Jukić. Prespavali ste? Prespavali. I da zajedno krenete. Tako, zajedno krenuli u Vukovar, tako je. A reci mi, Borković, je li bilo planirano da on bude zamjenik ili je on bio predviđen za nešto drugo? Bilo je planirano da Borković preuzme i učvrsti bojišnicu u gradu Iloku. Dobro. I selima tako. Dobro. A zašto na kraju nije? A nije bilo mogućnosti više. Nije bilo više mogućnosti, organizacijskih. Dobro. Dobro, i vi ste onda, znači, sljedeći dan krenuli prema Vukovaru, jel ste još negdje navratili? Pa naišli smo, ja mislim da smo prije otišli u Osijek. Da li je to bio Gorišek, da li je bio Glavaš, ne sjećam se, znam da smo bili u Osijeku. Zašto? Jel ste tamo nešto tražili? Pa oružje, apsolutno. Tražili smo oružje, obećali su oružje, da li je stiglo ili nije, ne znam, ali smo tražili oružje. Nakon Osijeka idemo za Vinkovce i tamo prespavamo i u jutarnjim satima dolazimo u Vukovar. Dobro. Znači u Vukovar dolazite onda 2.9. je li tako? Recimo datume nisam siguran, ali recimo cca to je to. I sad u autu ide vas 5 ili ste išli sa 2 auta? Jedan auto, 5. Znači vas 5 i sad ulazite u grad i gdje prvo dolazite? Dolazimo kod načelnika policije. Poleta, jel? Poleta, gdje je bio i Ivica Arbanas, gdje je Ivica Arbanas dao raport Dedakoviću da mu predaju grada, odnosno preuzimanje zapovjedništva. Dobro. A ja sam u međuvremenu, kad sam ja kreten idiot, otišao u Ured za narodnu obranu gdje su bili još ostaci Tomicinih dečki, gdje me Vujković uhvatio za vrat i rekao je da me treba ubiti, da nisam normalan, što sam otjerao Merčepa. Kad sam bio glup. Dobro. I znači Dedaković je preuzeo dužnost, jel tako, zapovjednika obrane Vukovara ili općine Vukovara, tako je. I gdje je bilo njegovo zapovjedno mjesto na početku? Zapovjedno mjesto je bilo u atomskom skloništu. Dobro. Pri Uredu za obranu. Dobro. Je li on okupio neke ljude oko sebe da mu budu u štabu? Pa malo zbog mladih, recimo toga, ko su mu bili ključni ljudi u zapovjedanju? Pa tu je bitno reći, uvijek naglasiti Tomicu Merčepa. On po meni treba biti general za Vukovar. Ništa previše, ništa premalo, samo se preuzelo zapovjedništvo onih ljudi koji su bili za vrijeme Merčepa. Dobro. I oni su se stavili sad na raspolaganje pod Dedakovića. Dobro. I nije bilo više tih čvrstih Merčepovih dečki koji su pomalo radili pizdarije. Da, on je baš to držao I onda se ustrojila i vojna policija. Dobro. A ko su bili ti ključni ljudi koji su bili u štabu? Zbog vas, mladi koji to gledate, je važno možda napomenuti. Pa recimo... Jer pazite, ne može zapovjednik sam voditi, jel tako, obranu grada, već ima u svom stožeru, recimo za vezu, što je jako važno, jer morale su biti kriptirane veze i tako. Fenomenalni Julije Novak. Dobro. Za pripremanje karata, seriozan Krešo Brnas. Sad, znači, ide dalje rat.
funkcioniranje, ovo što je pod tobom bilo, znači grada je sve teže, vatrogasci non stop gase požare, struje više gotovo da nema, a zapravo vi ste bili dužni osigurati barem da bolnica funkcionira kako treba, pa ste agregate, jel tako, nabavljali, vaša je bila organizacija da benzin dostavite tamo gdje su velika skloništa. Logistika, da. Jel ima nešto možda iz tih teških vremena da se sjećaš oko funkcioniranja grada, života u gradu? Pa recimo tu je veliko odigrao ulogu Ferenc Kovač koji je organizirao civilnu zaštitu, znači ponovno Zvonko Irišević-Kršić koji su organizirali hranu i logistiku, Vesna Bosanac koja je seriozna uz Đura Njavruka organizirala bolnicu, tako da u stvari ja, sad ćemo se nasmijati, nisam ništa radio, ali su svi drugi radili, tako da sam ja davao potporu. Ti si koordinirao. Koordinirao. Borbe u Vukovaru i dalje traju. Početak su označili višecjevni raketni bacači koji su se oglasili s područja Bačke. Nekoliko projektila izbačenih s druge strane Dunava pogađa neboder u Borovom naselju. U mjesto Borovo pogibaju 2 civila. Granatama je pogođen i pogon Vuteksa. Iz naselja Petrova Gora snajperima je pucano po vatrogasnim kolima. Hrvatske obrambene snage odgovaraju na napad. Mješoviti artiljerijski divizion uzvraća po vojnim ciljevima. Neprijateljske snage su sve više u minusu. U isto vrijeme vladin povjerenik Marin Vidić razgovara s vojarnom. Razgovori pokazuju raskol u redovima neprijatelja. Mi konkretno sa našim garnizonom u Vukovaru imamo suradnju u smislu prekida vatre i neprovociranja. Međutim, taj dio armijski koji se nalazi u kasarni predstavlja možda 10 ili 20% od snaga armijskih, tako da ovaj preostali 80% dijela nije sudjelovao i tako da ovaj razgovor je samo jedan inicijativni koji se nadamo da će uroditi ipak kakvim takvim plodom. U štabu obrane Vukovara također se pregovara. Zapovjednik Zbora Narodne garde traži oslobađanje 5 stanovnika Berka, jučer zatočenih kao taoci u Neugoslavcima. Pregovara se i o kretanju armije prema hrvatskim selima na istočnom području Vukovarske općine. Okupatori odgovaraju. Za njih primirje znači čišćenje terena od hrvatskog stanovništva. Zapovjednik Zbora Narodne garde poručuje: ponovi li se slučaj Berak i mi napadamo, a snage imamo. Iz sela Tompojevci, Čakovci, Bokšić i Mikluševci evakuiraju se žene i djeca. Ja sam išao na pregovore u Karađorđevo. Jako važno. Dobro. To je dogovoreno preko Ivana Juraša, saborskog zastupnika, gdje sam bio s nekim generalom, ne znam kojim. Dobro, Jugoslavenske vojske u Karađorđevu, da se deblokira vojarna, odnosno kasarna. Naša je vojarna, njihova je kasarna. To je negdje početak 9. mjeseca, da znate. Tako je. Tako je, da se deblokira kasarna. To smo i potpisali nekakav sporazum, to postoji u vojnim arhivima. Ali moraš prvo objasniti mladima zašto se tražilo da se deblokira ta vojarna. Pa ovako, moram biti korektan, pa će se neki ljutiti, no nakon kad budem govorio sve bit će jasno. Čedo Čučin je bio relativno korektan zapovjednik kasarne. Relativno korektan i dalo se s njim razgovarati. Znači bio je ipak časnik. I kad smo se vraćali iz Karađorđeva, negdje kod Goršmita, to je bilo u večernjim satima, nas je zaustavila jedna ekipa koja nas je počela tući, a nakon njih dolaze predstavnici JNA, pa su jedne drugima jebali mater, nisu dali da nas ubiju. Znači dvojno zapovjedanje. Dobro. Ovo što ja želim napomenuti za vas mladi da je važno. Takozvana jugoslavenska vojska je opravdavala svoj napad na grad Vukovar sa deblokadom Vukovarske vojarne. Znači, to im je kao fol bio glavni razlog zašto oni napadaju grad Vukovar. I onda su naši ljudi rekli, ok, idemo na pregovore, ako treba, deblokirat će se vojarna, ali vi prestanite napadati grad Vukovar. Naravno da je to sve bila farsa, jer
Oni su imali cilj osvojiti Vukovar, napraviti tu njihovu krajinu, veliku Srbiju s onim granicama Karlovac, Virovitica, Karlobag. To je zapravo bilo u pozadini, jer tada je JNA direktno već bila i otvoreno, jel da, na strani srpskih pobunjenika i svi ovi pregovori, razgovori su zapravo bilo mučenje. Ajde reci, zbog djece mladih, ja ne znam, ja sam bio na prvim linijama cijelo vrijeme, vi ste često dogovarali nekakva famozna primirja. Da, kako i zašto? Zašto? Bravo. Dok primirja je dogovarano, tu ja nisam sudjelovao. Dogovaranju primirja tu je Dedaković i poslije Borković. Ja znam da je Vukovar pao na potpisivanju 13. primirja. Evo, da, zamislite. Znači, tu nisam sudjelovao, to je vojska, znači Borković i Dedaković. A zašto su se ta primirja dogovarala? Malo zbog mladih. Pa da, primirja su se dogovarala, sad ću ja reći, nije moja struka, ali reći ću mišljenje kao civil, gdje je JNA željela osvajati nekakve položaje bez borbe, da bi se za primirjem dogovorilo, šta ja znam, primirje da osvoje nekakav položaj bez borbe da nas ugroze. To je bila njihova zamisao. Normalno Dedaković i Borković to nisu pristajali. Tako da je bilo i žestokih razgovora sa Zagrebom gdje nisu dozvoljavali Dedaković i Borković da se to primirje ostvari. Ja se sjećam recimo sa prve linije, jedan dan smo bili na straži i čuli smo prije što smo išli na stražu da je evo u 9 sati ujutro počinje primirje, kao zabranjeno je pucanje, to naš Siniša Glavašević javlja. Obavijest našoj hrvatskoj vojsci, ne smijete pucati, primirje i to. I čim smo došli na stražu, u 9:15 to je već bila kiša granata po nama i tako da zato pitam, zapravo su to, vjerovatno je samo njima to služilo zbog nekih razloga. Da, vjerojatno i zbog međunarodne javnosti. Da, tako da njima vjerovati. Dobro, i onda da se vratimo, jel da? I reci, prvo je bilo tvoje radno mjesto iznad površine zemlje. Tako je. Međutim, kako je sve više počelo padati granata, sve jači napad je bio na grad Vukovar, ti si se premjestio gdje? Kad je pala krmača bomba od 250 kila između općine i Ureda za narodnu obranu, zapalila se općina, tada ja prelazim u atomsko sklonište. Do tad smo bili, civilna vlast je bila u mojoj zgradi gradonačelnika, odnosno povjerenika vlade. Dobro, ali vi ste bili dolje jedno vrijeme? U podrumu zgrade općine. Tako je. A atomsko sklonište, kad govoriš, to misliš na ovo gdje je bio glavni štab, glavno zapovjedništvo? Tako je. Znači, onda si ti gotovo cijelo vrijeme pred kraj bio sa Borkovićem. Tako je, u atomskom skloništu. To je važno napomenuti. Dobro. Reci mi, kako si funkcionirao u ratnim uvjetima, ti kao povjerenik vlade za općinu Vukovar, sa zapovjednikom Mile Dedakovićem Jastrebom, koji je vodio vojni dio, sa Poletom, koji je vodio policiju, i sa civilnom, jel tako, zaštitom. Tako je. Kako ste funkcionirali? Jer sve je moralo biti koordinirano da bi bilo uspješno. Tako je. Pa tu je bilo bitno naglasiti gdje nikad nije došlo do nesrazmjerica. Trebalo je mobilizirati ljude, no ipak su meni dali ovlast moju da kažem koji ljude ne mobilizirati, koji trebaju za civilnu zaštitu, vatrogasce, bolnicu i taj dio ljudi. Tu smo jako dobro surađivali. Dobro. A ove ostale stvari? Koje? Općenito, sve, ne znam. Radio Vukovar i njih treba spomenuti. Da. Dobro. I sad, u jednom trenutku vi održavate sastanak,
i na sastanku donosite nekakvu odluku vezanu za Dedakovića. Tako je. Pa ajde malo mladima, ali detaljno opiši što se dogodilo, kada se dogodilo. Ti reci datum, ja se ne sjećam datuma. Ne znam ni ja datum. U 10. govorimo o 11.10. Tako je, recimo 11. listopad otprilike, sad ne znam točno. Na tom sastanku smo bili, znači, zapovjednik tada obrane općine Vukovar Dedaković, Branko Borković, njegov zamjenik i ja, gdje smo rekli da je situacija jako usložena u gradu Vukovaru, a da nemamo dovoljno potpore izvan grada, da treba neko utjecajni, ugledan izaći izvan grada, da organizira potporu bolju i jaču za grad Vukovar koji je već sad bio okruženje. Misliš posebno logističku? Tako je, logističku, i topove, da imamo podršku tenkovsku, topovsku i da organizira još ljudi da dođu u grad. Dobro. I što je odlučeno? Odlučeno je tad da Mile Dedaković bude taj koji će ići organizirati potporu izvan grada Vukovara, gradu Vukovaru. Dobro. I onda Dedaković sa kime odlazi? Tako je, sa Feniksom Totom, sad koliko ljudi išlo ne znam, ali to je bilo dobro organizirano. Dobro. Koliko su dana išli, znam da su naišli u Bogdanovce, tamo ih je neki čovjek iz Bogdanovca doveo do Vinkovaca. Dobro. I tada je zapravo Mile Dedaković Jasteb preuzeo zapovjedanje cijelim istočno-slavonskim bojištima. Operativna zona Vukovar, Vinkovci, Županja. Mislim da se tako zvalo. Operativna zona Vinkovci, Županja, Vukovar. Dobro. I on je od tamo, dakle, koliko je mogao pomagao Vukovaru. Branko Borković preuzima zapovjedanje obranom grada Vukovara. Ti si vjerovatno isto tamo bio kad je stigla ta zapovjed iz Zagreba, je li tako? Pa vjerovatno, ne sjećam se, ali vjerovatno je tako bilo, da. Dobro. I tvoja koordinacija zapravo u tom trenutku je sa Borkovićem i sa ovim drugim ljudima koji vode, jel da? Tako je, tako. To sve skupa. Dobro. Situacija se pogoršava u gradu Vukovaru. Jako puno naših ljudi, posebno zbog stalnog granatiranja, biva ranjena. Bolnica se puni ranjenicima. U jednom trenutku Vesna Bosanac kontaktira tebe sa nalogom da se nešto poduzme jer imamo toliko puno ranjenika da ne zna gdje će s njime, a posebno jer trebaju ići na zahtjevne operacije, a mi to u toj ratnoj vukovarskoj bolnici nismo mogli vršiti. Ti si napravio jednu veliku stvar. Da. Koju? Pa to što si organizirao... Tako, organizacija konvoja, tu je bitno naglasiti oko organizacije konvoja, to je bila Vesina ideja koju smo podržali i Borković i ja, s tim što je Borković imao velikih peripetija kroz kojim putem da idu, da ne bi i ona zauzela neke naše položaje i ono što je bilo razminirano. Tako da je to bilo velika umjetnost kojim putem usmjeriti taj konvoj. Evo, konačno smo uspjeli dočekati dan kada je Europska zajednica uspjela organizirati prevoz teških bolesnika iz medicinskog centra Vukovar. Molim vas, pomagajte Vukovar, ako možete. Da nas svijet 7 dana, 7 nedelja su u podrumu. Ubijaju nas, rekli su možda
da vidim. To je snimljeno. To smo mi dobili noćas šurzela još, ne? Dobro je sve. Odlično. Mora sad početi. Ne može. Sad ambulante pod hitnom. Doktore, trebali ste prije. U bolnice su upravo ušli konvoj vozila da odvezu ranjene. Samo nek ide. Što su tražili? Ajde se jebu. To. Malo svije da te vidi. Mi smo na drugom ulogu. Čekajte malo na piću nek dođe. Samo malo, dečki. Yes, yes, okay. Could you go there? Okay, 1, 2. Okay. Okay, one more. A little more, yes. Wait, wait. Polako, polako, drma. Polako. Uvali tam ruku i ja. I pođimo onako. Svuda. Ne moraš da piše gore reci, tako? Gašiš ga na isto. Da, to će.
Nije ovdje, budu uđi ti, oni nemaju niti ja tražio. Ja sam tražio, uđi ti sam najbolje. I došao je konvoj. Tako je. Uspio se veliki dio, jel da, posebno težih ranjenika prebaciti u ta vozila i izašli su van. Jel znaš još nešto vezano da je važno da mladi čuju oko tog konvoja? Pa ne bih imao nešto posebno. Znači, velika stvar Vesne Bosanac što je to inicirala i što su je Branko Borković iskoordinirao. Moje je bila uloga da koordiniram. Dobro. I sad, kako ide rat, padaju redom Ilok, ta naša hrvatska sela, jel da, Tovarnik, Lovas, Sotin. Vi već dobivate informacije da... O zločinima, da. O velikim zločinima, pa kaži nešto recimo o tome, informacije koje si ti dobivao, šta? Pa informacija znači o zločinima u Lovasu, sa datum, sramota je, ne znam, ali ćemo pisanim materijalima napisati. 18. do 24. Tako je. 10. listopad. Tako je, gdje je bio veliki masakr ljudi. Civila, što je jednostavno vjerovatno zbog toga što sam ja bio iz Lovasa i zamjenik od Poleta Josip Grčanac je bio iz Lovasa, vjerovatno su zato napravili toliko osvetu. No, nije niti to bitno, osveta je osveta i puno su ljudi ubili. Nismo znali kamo idemo i na što nas tjeraju. Kada smo došli na minsko polje, natjerali su nas da se primimo za ruke, raširimo i da pješice krenemo kroz polje. Ubrzo smo naletjeli na mine. Znali smo da smo osuđeni na smrt. Tako je strašni 18. listopada 1991. opisala jedna od žrtava masakra na civilima koji se dogodio u minskom polju nedaleko od sela Lovas u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Srpske postrojbe natjerale su 51 Hrvata u polje Djeteline puno mina. Kada je pod tijelom jednog od mještana eksplodirala ubojita naprava, vojnici su istodobno otvorili vatru na nesretnu skupinu ljudi. Ubili su 21 čovjeka, a 14 ranili. Crne brojke bile bi još da u međuvremenu na mjesto zločina nije došao jedan časnik JNA i zaustavio akciju paravojnih snaga i tako spasio preostalih 30 života. Lovas je privremeno okupiran tjedan dana prije brutalnog masakra. Povod je bila dezinformacija da se u selu nalazi između 300 i 400 pripadnika Zbora Narodne garde. Čim su četničke postrojbe Dušan Silni i Beli Orlovi ušli u Lovas, odmah su ubili 23 mještana. Radi raspoznavanja naredili su Hrvatima da na ruci nose bijele vrpce, a na kuće da izvjese bijele plahte. Dok je trajala okupacija, zvjerski su pendrecima, šipkama, kabelima i raznim spravama mučili one koji su zatekli. Uništavali su i pljačkali imovinu Hrvata i nesrba. Katoličku crkvu Svetog Mihaela zapalili su i potpuno uništili, kao i kapelicu na mjesnom groblju. Sudbinu Lovasa dijelio i obližnji Opatovac. Kada su se za vrijeme mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja ljudi onamo počeli vraćati, iz masovne grobnice ekshumirano je 68 tijela i još 10 iz pojedinačnih grobnih mjesta. U Beogradu su 2012. nakon višegodišnjeg suđenja za zločine u Lovasu optuženima izrečene presude od 4 do 20 godina zatvora. U Iloku su puno naših sela, to iz istočnog dijela općine, išli i bio je referendum organiziran u Iloku, da li će koji ljudi žele ostati u Iloku, koji ne. I onda je preko JNA su ti ljudi koji su bili za izlazak prešli na hrvatsku stranu.
Tijekom velikosrpske agresije na Hrvatsku, Hrvati i ostali nesrpski puk proživljavali su najveći egzodus u svojoj dugoj povijesti. Početkom jeseni 1991. domaće i strane radio i televizijske postaje izvještavale su o jakom pokretu srpskih četničkih snaga i jugoarmije na istočnim granicama Slavonije. Stanovnici uz granicu morali su s najnužnijim stvarima bježati u nepoznato. Srpske postrojbe okružile su najistočniji hrvatski grad Ilok i dale ultimatum. Grad mora biti napušten 17. listopada 1991. do 16 sati. Tadašnji predsjednik predsjedništva Jugoslavije Stjepan Mesić uputio je svijetu apel za pomoć Iloku. No 5000 ljudi prisiljeno je napustiti svoje domove. Duga kolona automobila, traktora i pješaka uputila se pod navodnom zaštitom JNA preko Šida prema Vinkovcima. Srpska vojna policija pretraživala i pljačkala ljude navodno tražeći oružje iločkih policajaca. Nakon odlaska većeg dijela njegovih stanovnika, u gradu je počela još veća pljačka. Rijetki preostali Iločani živjeli su u strahu. Nakon dolaska u Vinkovce, prognanici su pričali o teškom životu u okruženju, u kojem su više od mjesec i pol bili u potpunoj izolaciji. Hrvatima je uz ostalo oteta žetva i berba, a vojska je svakodnevno terorizirala ljude i pljačkala kuće. U Lovasu je ubijeno 30-ak civila, koje su pomahnitali zločinci natjerali u minsko polje. Progonstvo Iločana trajalo je čak 7 godina. Pregovori su urodili plodom, razum je nadvladao i oružje nije upotrijebljeno. Hrvatski gardisti su predali oružje jedinicama Jugoslovenske narodne armije uz garanciju da se preko Šida mogu povući prema Hrvatskoj. Istovremeno je oko 9000 građana hrvatske nacionalnosti donijelo odluku da se iseli iz Iloka, tako da je u tom gradiću ostalo svega 2000 Slovaka, oko 1000 Hrvata i neznatan broj Srba. Pa nemojte seliti, vratite se kući ljudi, nemojte ići, nemate potrebe. Nemate potrebe. Školu treba da ide, a ne može da ide. Ja ne vidim zašto i čemu. Predali su oružje, nema nikakvih problema. Vratite se nazad svojoj kući, sjeti kod kuće. Niko neće vas dirati. Ama baš niko. I garantujemo vam bezbednost 100%, vratite se kući. Molili smo i milicije. Evo i miliciji smo ostavili oružje njihovo da idu svojim oružjem. Krajnje korektno je od nas. Ko bi pustio sada milicija nosi oružje duplo, nose pištolje i nose puške automatske. Duguju ga i pušili smo da ide sa tim. Što znači imamo krajnje poštene namere. Ništa ne radimo, sve smo radili u dogovoru s tim narodom. Poslije povlačenja hrvatskih gardista život u Iloku pod kontrolom armije počeo da se normalizuje. Veći broj prodavnica je ponovo otvoren, a u grad se polagano vraćaju izbjeglice i Srbi i Hrvati i to oni koji su bili prebjegli u Bačku Palanku. Sve više se vraćaju i Hrvati koji su pri ulasku armije u Ilok bili krenuli u Hrvatsku preko Šida. Još su brojne kontrole armije na svim prilazima i Iloku. Armija se trudi da održi krhko primjerje koje je ovdje postignuto bez prolivanja krvi. Ohrabruje i ta činjenica da već od sutra započinje nastavu u osnovnim školama u Iloku. Možda će slučaj Iloka i Bačke Palanke poslužiti za primjer i ostalim pograničnim mjestima gdje živi mješovito stanovništvo, da je zajednički suživot ipak bolji od mržnje, razdvajanja i rata. Civili Hrvati koji su ostali tamo morali su nositi bijele trake na svojim rukavima kao znak da su oni Hrvati, a na svakoj hrvatskoj kući je morala biti izvješena nekakva bijela plahta da oni znaju koje su to hrvatske kuće i onda su se te kuće pljačkale, te ljudi su se tukli, kasnije većinom i ubijali. Dan danas tražimo negdje još oko 350 tijela tih naših ubijenih i civila i branitelja i tako dalje. Dakle... Kako 350? Nije 1000 i nešto? Ubijeno je i ove... Misliš na sela? Sve skupa na općinu Vukovar. Mi imamo informaciju da je dakle kompletno poginulo ili ubijeno 2717 ljudi, a još oko 350 tijela tražimo i po selima i u gradu Vukovaru. Dakle, koji su takozvani nestali, što se ne zna gdje su grobovi. Tako je, posebno je veliki problem u Sotinu, gdje moli se već godinama to srpsko stanovništvo da nam da informacije, ali oni ne žele kazati gdje se nalaze, jel da, tijela tih ubijenih naših ljudi. I sad strašno je to
ti si u štabu, stalno dobijate informacije kako padaju ti naša sela, kako se vode strašne borbe. Svaki dan u prosjeku je samo na grad Vukovar padalo do 5000 granata, da malo vi mladi to probate shvatiti što znači. Znači svaki izlazak van iz podruma vam je šansa 50% da ćete ili ostati čitavi ili biti ranjeni ili poginuli. Tako da život civila već u to vrijeme, znači sredinom 10. mjeseca, je bio većinom ispod zemlje, što je bilo jako teško, jako strašno, ali tako je funkcioniralo, dok ratnici su cijelo vrijeme bili vani, držali linije i to. Zato je jako puno i poginulo i bilo je ranjeno, znači, branitelja Vukovara. Palo je prigradsko naselje Lužac, tamo su napravili masakr nad našim, posebno civilima koji se nisu uspjeli izvući, pa i nad našim zarobljenim vojnicima. Znači, ne može da se dogodi da neko bude zarobljen više od naših. Je li jasno? Jasno. Druga jedna stvar. Prema neprijatelju koji puca na vas, nema milosti. I to da vam je jasno. Tigar 1. Čujem te. Ovdje je minsko polje. Demontiraju diskoteka, sutkavam. Veliko minsko polje, Tigar 1. Znam, mislim da je predloženo tokom čitave ove prve linije na prvome. Zato mi čekamo tenkove da razbiju sve i da polako priđu na 50 metara. Čujem, Tigar. Reci da demontiraju moji mine i da se tenkovi ničeg ne plaše. Jer moji rade svoj posao odlično. Razumem, Tigar 1, to je Tigar 7. Druže Mačak, to Mačak, ajde. Nekoliko dana poslije toga su Arkanovi vojnici uz pomoć JNA i njihovih četnika uspjeli potpuno presjeći komunikaciju između Vukovara i Borova naselja. Mitnica se držala bez povlačenja nekakvih linija. Na Sajmištu je cijelo vrijeme bilo jako kritično. Tu treba naglasiti da poginule zapovjednike na Sajmištu. Dobro, jer takozvana Jugoslavenska narodna armija uz pomoć četnika, pobunjenika Srba iz Hrvatske, oni su planirali jednim brzim prodorom osvojiti veliko naselje Sajmište i izbiti na brdo iznad centra grada, dakle Milovo brdo, jel da? I kada su na tom uzvišenom položaju, kada kontroliraju oružjem centar grada, onda po tom njihovom planu grad, nažalost, relativno brzo bi i pao, znate. Međutim, na Sajmištu su kod nas naišli na jako veliki otpor nas branitelja i već na početku im se izjalovio taj plan da će oni za tjedan dana osloboditi, jel da, grad Vukovar.
i kako nikako nisu uspijevali, jel da, u tim prodorima, promijenili su taktiku ratovanja i primijenili su ovu ruski način ratovanja koji evo danas vidimo u Ukrajini, a to je prvo topništvom poravnati cijelo područje na koji će se ići, zato i je recimo Sajmište najrazrušeniji dio grada Vukovara. Međutim, svejedno i u tom njihovom masovnom uništavanju i u pokušaju proboja mi smo im nanosili velike gubitke u ljudstvu i tehnici, posebno na Sajmištu. Jako puno naših vojnika je baš poginulo na Sajmištu i bilo teško ranjeno i zbog tih njihovih napada, a posebno zbog užasno velikog broja tih granata koje su padali non stop na to područje Sajmišta. I sad kažem, 11. je mjesec, posebno 12.11. Zanima me, ti si tada već bio u stožeru kod zapovjednika Branka Borkovića, jel da? Jeste li vi imali vezu, koordinaciju sa Mitnicom, sa Borovom naseljem? To je Motorolama, Motorolama je to koordinirao gospodin Borković, a ja sam usmeno sa tim iz civilne zaštite, to je bilo usmeno više dogovaranjem. Postojale su znači veze Motorole gdje je Borković svakodnevno komunicirao i međusobno su ljudi zapovjednici komunicirali, bilo zapovjednici, bilo sa punktovima koji su imali Motorole da mogu koordinirati akcije. Dobro. Kod vas je vjerovatno u štabu često dolazio i neko od naših novinara Vukovarskog radija. Kako je to funkcioniralo malo na reci? To je bitno reći, tu je znači bila ekipa Siniša Glavašević i Vesna, to su bile ekipa Siniša Glavašević i Vesna Vuković, je li tako? Da, i ona je bila. Vesna Vuković, a druga ekipa je bio Josip Esterajher i Alenka Mirković. Dobro. Gdje su oni preuzeli na sebe medijsku prezentaciju događanju gradu Vukovaru i to su odrađivali više nego profesionalno, na ovaj način im se zahvaljujem. Kako je to funkcioniralo? Oni dođu u štab i vjerovatno im Borković ili operativac, i Borković i ja im damo informacije. I dobro, dajete informacije, onda oni objavite. Onda oni obrade i daju informacije. Dobro. Pa sad zanima me, pitao sam te to, jel ste imali vezu stalnu sa Mitnicom, sa Borovom naseljem i to? Jer 12.11. u noći na 12. na 13. u proboj odlaze glavni zapovjednici obrane Borova naselja. Pa sad zanima me, jel ti znaš nešto vezano za to, kako je to, je li to bilo po vašoj zapovjedi ili kako je to funkcioniralo? Po mojim saznanjima, pitat ćemo gospodina Borkovića, ni gospodin Borković kao zapovjednik obrane Vukovara, općine Vukovar nije znao da zapovjednici Borova naselja idu u proboj. Znači nije imao te informacije. Znači nije sa njim koordiniramo. To su moja saznanja, Branko će reći da li je to točno. Dobro. Ste znali što se događa u Borovu naselju i u Mitnici, na Mitnici? Da. Dobro. Da su teške borbe i da je samo pitanje dana kad će se privesti kraju to. Dobro. I sad približava se, dakle, 16. 17. I iz Mitnice vam dolazi informacija da oni žele pokrenuti pregovore sa jugoslavenskom vojskom o predaju. Ne, to sam baš jučer sam razgovarao sa Komšićem i Filipom Karaulom. Jedan policajac sa Mitnice je došao 17.11. kod Poleta Stjepana i on je prenio Mitnici informaciju da idemo na predaju. To ćemo doznati koje ime policajca ćemo doznati od Filipa Karaule, znači dobili su informaciju da se ide u predaju. Aha, znači Mitnica je sama donijela odluku? Ne, dobila je od Poleta informaciju da sam ja rekao da treba ići na predaju. A jesi ti rekao to? Tako je. Ali nije mene našao taj policajac jer je bio kod Poleta. Aha, znači
neko je pustio zapovjed mitnici da krene u pregovore sa predavnicom. A ko? Ja. A ti si predao? Aha. Da. Dobro. A Borković, on je bio zapovjednik. Tako je. Tu sad ćemo jednu zgodnu temu krenuti, gdje ima velikih nedoumica i nesuglasica, ali treba reći ono što je istina i ono što ja mislim. Dobro. Znači, što se tiče grada Vukovara i tih 3-4 dana prije pada, ja sam konstantno razgovarao sa Vladom nacionalnog jedinstva, bilo sa Gregorićem, bilo Budišom, bilo... Gregorić je bio premijer ili predsjednik Vlade nacionalnog jedinstva Republike Hrvatske tada u to vrijeme, dobro. Možda prije toga reći ovu stvar, 5-6 dana prije pada Vukovara mi je došao Radovan Krstić, jedan ugledni Srbin, odvjetnik, već stariji, i predložio mi da se nađem sa Dokmanovićem i Goranom Hadžićem. To sam ja otišao u policijsku postaju i Pole je uspio doći do vojske telefonima i ja sam predložio da se nađem, to me je Vlada ovlastila nacionalnog jedinstva za pregovore, no vojska nije htjela osigurati da se nađemo, da pregovaramo. Naravno. E sad vraćamo se na ovo oko Borkovića i taj dio, znači... 16. Tako je. 11. Znači, predsjednik Tuđman i gospodin Šušak, ministar obrane, 3 dana prije pada Vukovara, Gregorić nije mogao doći do predsjednika Tuđmana. Dobro. Kako nije mogao doći do Tuđmana predsjednik Vlade, normalno nije mogao doći niti Borković, niti ja. Tada je bio dogovor, još prije smo bili dogovarali Branko i ja, da treba neko povesti ljude u proboj, a neko treba ostati za pregovore. Znači, vas dvojica ste donijeli odluku. Tako je. Da Borković ide u proboj, a ja da predam grad, onda je mene Vlada nacionalnog jedinstva službeno imenovala za pregovarača. Dobro. I to je Gregorić, vjerovatno. Tako je, Gregorić, tako je, spustio ovlaštenje. I onda to veče 17. Znači, Borković i ekipa nisu otišli iz Vukovara dok nisu dobili da sam ja imenovan za pregovarača. Znači, službeno imenovan. Onda me 17. navečer nazvao Živko Juzbašić telefonom, tad sam već bio u bolnici, i dao mi je broj telefona kojeg da nazovem da ostvarim kontakt za pregovore. Ali prvo da se vratimo, znači 16.11. veče i noć kreću proboji iz grada Vukovara. Tako je. Malo da se vratimo pa ćemo to kasnije. Znači, ajdemo 16. i 17. prvo odraditi. Znači, 16. kreću, u prvoj grupi ko je išao u proboj, znaš? Ne znam, to ne znam. Dobro. Biću iskren, ne znam. A zapovjednik obrane Vukovara, Branko Borković, sa ekipom, jel tako, tu je bio Mađar, tu je bio... Tako je. Ta ekipa, oni odlaze u proboj, znači 17. u 4 sata i 25 minuta kreću u proboj, jel da, prema Nuštru. Dobro. Sad ovdje bi ja naglasio ulogu Tuđmana i što se ja kao čovjek, sad ću dijeliti sebe na čovjeka i na homo sapiensa. Kao čovjek sam jako ljut na Tuđmana, govorim kao čovjek i Vukovarac, jer jedini je on mogao ovlastiti Borkovića za predaju, no kao homo sapiens, čovjek razumni, razumijem da su tada i predsjednik Tuđman i Gojko Šušak, što mi kažemo, prolupali, bojali su se donijeti odluku, a i da su donijeli odluku da se Borković preda, bilo je puno ratišta po Hrvatskoj, tražili bi ostali zapovjednici predaju. Znači, moralo se ići do kraja. Da li je to relativno dobro obrađeno? U malo riječi. Ja se ne miješam. Ne se miješati, ja. Dio telefonskog razgovora između doktorice Vesne Bosanac i generala Tusa, vođenog 17. studenoga 1991. godine u jutarnjim satima. Bosanac: puca se iz teškog artiljerijskog naoružanja na centar grada. Tus:
na centar grada. Bosanac, da, branitelji naši se osjećaju razočaranima. Tus, ovim što se desilo noćas, odlaskom. Bosanac, odlaskom. Jako su razočarani. Tus, razumio sam. Bosanac, osjećaju se prevarenima. Tus, da. Bosanac, ovo su branitelji ne Vukovara, nego cijele Hrvatske. Razumijete? Tus, jasno mi je. Bosanac, gospodine generale, danas je 60 ranjeno, međutim, s nama ostaje 5 specijalnih pripadnika MUP-a, preko 2000 ranjenih, ostaje veliki broj ljudi, jako hrabrih boraca. Tus, ja, razumijem vas. Čujte, doktorice, evo, cijelu noć smo mi u tijeku. Ja sam razgovarao s ovim Brankom. Napomena, Branko Borković, zapovjednik 204. brigade HV-a i obrane Vukovara i Borova. Završetak napomene. Čak u 1:15, pa u 4 s Vinkovcima sa zapovjednikom i onda dalje u 8 i tako dalje. Bosanac, i što vam je rekao Branko u 1:15? Ja sam njega čvrsto uvjeravao da nikakvog izlaza van nema, nego borba i da mi moramo i dalje ulaziti i doći, napomena, misli ulaziti u Vukovar, završetak napomene. Bosanac, gospodine, da je još noćas ovamo došlo 300 novih boraca. Tus, da. Bosanac, ovo se ne bi dogodilo. Tus, slažem se. Bosanac, jedini čovjek koga ja osobno mogu ubiti, ni jednog četnika, i to gospodina Branka, jer je sinoć u 2 sata sa mnom razgovarao i nije mi dao ni naslutiti da će napustiti položaj. Najhrabriji borci ovoga grada, koji su zapravo započeli obranu Hrvatske, ostali su u potpunom okruženju, sami prepušteni sebi. Dobro, i sad znači zapovjedništvo obrane Vukovara odlazi iz grada Vukovara 17. u 4 sata i 25 i ostaje dakle glavni stožer u atomskom skloništu. Tako je. Ovo je bitno napomenuti to, recimo kad su otišli, kad sam ja imao za pregovore, nazvao me ne na Motorolu, već na ovu normalnu vezu mjesnih zajednica, Željko Jukić iz Borova naselja. Znači, ti si sam u još nekoliko ljudi sam, u atomskom skloništu, dobro. I sad se ti javljaš zapravo na... Tako, zove Željko Jukić i predstavi se, a pošto nismo znali, prepoznali glasove, vjerovali, sam pitao od Željka Jukića, tata je skupljao maltarinu na pijaci, pa je Željko Jukić znao kod nas ljetovati na selu i onda smo igrali jednu igru skrivanja bijele majice. A ja sam tražio bijelu majicu, nisam mogao pronaći, a bijela majica je bila obučena na Željku Jukiću. Onda je Željku Jukiću sam rekao, ok, vidim da si ti taj, preuzmi odgovornost na sebe i učini to kakva je bila majica boje. Dobro. Zašto je zvao? Što je tražio? Tražio je što da radi. Kakve poteze, što da učini, tražio je zapovjed. Tražio je zapovjed. Ovlaštenje je tražio. Šta, da Borovo naselje započne pregovore o predaji? Apsolutno. Dobro, i ti si mu... Rekao da. Nisam mu rekao predaje se, već učini po svojoj savjesti, razumu i ono što znači majica koju si imao. A majica je bila bijele boje, znači predaj se. Dobro. I sad znači ti 17. napuštaš atomsko sklonište gdje je bilo zapovjedništvo obrane grada Vukovara. Nema više nikoga dolje u podrumu. Odlaziš u bolnicu. Ne, po mene je došao Ante Arić. Dobro. Ante Arić iz bolnice. Gledaj tamo, da. Dakle, Ante Arić iz bolnice došao je po mene... A on je bio što u bolnici? On je bio dragovoljac iz Zagreba, nekakav medicinski viši
tehničar masa, znači medicinsko osoblje. Dobro. I onda je on bacio 2 bombe i zapalio atomsko sklonište, da nema dokaza, odnosno da se unište dokumenti koji su ostali. Dobro. I odlazite u bolnicu. Tako, onda ulazim u bolnicu. Znači vi ste zadnji zapravo izašli iz atomskog skloništa. Tako. Dobro. Vukovarske žrtve više se ne broje. Vukovar je pred kolapsom. Imate li neku poruku iz Vukovara? Da. Poruka je veoma kratka. Zna se da u Hrvatskoj ima sada dovoljno oružja. Dođite što prije. Vukovar je dao što je mogao. On više ne može. Dođite što prije. Hvala. Poštovani gledatelji, molim vas zapratite moju stranicu na Facebooku Bitka za Vukovar, najveća i najkrvavija bitka u Domovinskom ratu, a kako biste mogli primati obavijesti o novim objavama. Također vas molim da zapratite moj YouTube kanal, Damir Plavšić, Bitka za Vukovar, jer na njemu također možete pogledati puno zanimljivih filmova. Zahvaljuje vam branitelji Vukovara, Damir Plavšić. Razgovor je vodio i snimao vukovarski ratnik Damir Plavšić, koji je i autor serijala Oči u oči sa herojima Vukovara, Istina o obrani grada. Zbog širenja istine o obrani grada Vukovara dozvoljeno je dijeljenje ovoga filma.